dobrodošli. U stan koji ima sve u samo 23 kvadrata, no nije takav bio kada ga je sadašnja vlasnica kupila. Imali smo i ulazni prostor, WC, kuhinju, kupaonicu, sobu u 23 kvadrata i sve je bilo tamno, jako. Pa je arhitekticu čekao pravi izazov. Zidovi su ogoljeni, strop je spušten, provedene su nove instalacije, a klijentica je imala jednu izričitu želju. Da spavaći prostor nikako ne bude na galeriji, već da krevet bude konstanta u prostoru i po mogućnosti odijeljen od ostatka. Čim sam ušla u mali prostor, znala sam što želim postići, a to je ono... Htjela sam ono što mi u Splitu kažemo u bocu litre staviti litru i pol. I zaista je uspjela otvaranjem prostora, novim razmještajem, ali i svjetlijim bojama. Htjela sam minimalno zidova, da zidovi ne opterećuju prostor. Zidovi gdje su trebali biti, da zidovi imaju funkciju nečega drugoga. Odnosno ne samo pregrade, nego i ormara. Jer upravo su ormari i ostali skriveni prostori za pohranu ključ dobre organizacije u malim prostorima. No ne treba zaboraviti ni na centimetre. Ormar je tako dubine 58 cm da bi dopustio krevetu da bude 148 cm. Jer je primjerice 1 cm u velikom prostoru zanemariv, dok je u malom zlata vrijedan. Pa se arhitektica odlučila za izradu namještaja po mjeri. Jedan je komad posebno projektirala. Gledala sam funkcionalni raspored, što mi sve u ormaru treba, od prostora za vješanje, prostora za odlaganje, prostora za stvari za čišćenje, do prostora za cipele. I počela sam projektirati, stavljati sa doslovno pravokutnicima, sam projektirala pregradu ormar. Njegova multifunkcionalnost daje ovom stanu posebnu notu, jer uspješno skriva sve za što je namijenjen, preuzima funkciju zida i djeluje dekorativno. Ormar sam pretvorila u pregradu koji sa strane dnevnog boravka kuhinje, odnosno dnevnog dijela, ima prostor spremišta, a sa strane kreveta stvara intimni prostor, odnosno odjeljuje prostor dnevnog prostora od spavačeg dijela. A u njemu dominira krevet ispod kojeg se nalazi veliki spremišni prostor, a spremišta su skrivena i u nišama. Kuhinja, na čijem je mjestu nekoć bila kupaonica bez WC-a, također krije vrlo zanimljiva rješenja. Malo je van standardne visine, a van standardne visine je ne zbog visine investitorice, nego zbog visine prozora, jer ako možete primijetiti, ovaj tu prozor nema klupčicu, nego sam iskoristila prostor klupčice da proširim prostor, funkcionalni prostor kuhinje. Funkcionalnost je postignuta i odabirom aparata manjih dimenzija, pa tako ova kuhinja ima i perilicu posuđa i pečnicu, ploču za kuhanje, ali i iza jednih vrata krije i perilicu i sušilicu rublja. S vanjske strane šanka je prostor za spremište, pa je tako u njega integriran i dodatan ormar za pohranu. Osim funkcionalnosti, trebalo je voditi računa i o stilu. Bjelina može i malo ohladiti prostor, pretočiti da bude monoton, tako da sam onda odlučila uvesti preko podne obloge, te radne plohe kuhinje i na detaljima ormara sam uvela to svjetlo drvo malo da utopli prostor, a ujedno smo utoplile prostor sa dizajnom postera. Koje je arhitektica sama dizajnirala i čije se boje protežu na detaljima, ali i komadnom namještaju kao što je kauč. Da bi prostor bio povezan, isti tonovi su korišteni i u kupaonici. Nastavlja se tematska priča boja i u kupaonicu, tako da smo sivo što je mjestimično ovdje u prostoru nastavili na pod kupaonice, bjelina prostora i cijelih zidova i ormara se nastavlja na zidove kupaonice. Male pravokutne su želja klijentice, pa su sivim fugama usklađene s podnima, a modernosti doprinose i sanitarije. A stančić je cijeli takav, moderan te osmišljen za moderne samce ili mlađi par. Ima sve što je za urbani život potrebno.
Francuski mu prozor daje malo pariškog šika, boje ga čine minimalistički razigranim, a skrivena odlagališna mjesta vrlo funkcionalnim, što više, čudom u 23 kvadrata.